Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pripremam kroasane sa šunkom i sirom. Ovo su lisnati kroasani od domaćeg tijesta u 8 slojeva. Izvana su hrskavi, a iznutra mekani. Osim u slanoj, može ih se napraviti i u slatkoj varijanti ili, ako to više volite, prazne. Savršeni su za doručak u krevetu uz šalicu mlijeka, u što se i sami možete uvjeriti ako ih napravite. Za kiflice nam je potrebno oko 1 kg brašna, 1 svježi kvasac, 3,5 dl toplog mlijeka, 4 jaja, 2,5 dl čvrstog jogurta, 1 žličica šećera, 3 žličice soli, 1 smrznuti maslac ili margarin, sezam, malo ulja te za punjenje sir i šunka. Odvadit ćemo 1 dl mlijeka, zagrijati ga u mikrovalnoj pećnici i onda u tome otopiti kvasac. Mlijeko ćemo staviti u mikrovalnu i na neku manju temperaturu. U zagrijano mlijeko stavljamo kocku kvasca. Odmah ga stavljam na manje komade jer ćemo ga ovako onako unutra promiješati da se otopi. Miješajte lagano. Mlijeko ne smije biti prevruće jer ako bude prevruće onda se kvasac neće dići. U otopljeno ćemo dodati šećer i opet promiješati. Kad smo otopili kvasac i dodali šećer, sve dobro promiješali, ostavljamo da se kvasac digne. Pjenica se napravila, sad ćemo prebaciti brašno u posudu za miješanje, dodati kvasac i sve ostale sastojke i zamjesiti glatko tijesto. U posudu za miješanje dodajemo brašno. Nemojte dodati svu količinu jer će nam dio trebati brašna kad ćemo raditi kroasane. Dodat ćemo dignuti kvasac. Dodat ćemo mlijeko. Nakon mlijeka dodajemo jogurt, sol. Dodat ćemo 3 jaja, a od 4. ćemo iskoristiti žumanjce za premaz po kroasanima. Od svih ovih sastojaka umjestit ćemo glatko tijesto i onda ga ostaviti da se diže. Dok nam se tijesto diže, narezat ćemo šunku, a nakon toga naribati sir. Šunku možete narezati na komadiće. Šunku smo narezali, prebacit ću je nazad na tanjur. Sad ćemo naribati sir. Sir je nariban, prebacit ću i ovaj zadnji dio u tanjur. I onda i šunka i sir čekaju svoje kroasane i punjenje. Tijesto se je diglo, sad ćemo ga prebaciti na pobrašnjenu podlogu i od njega izrezati 8 komada. Pobrašnit ću podlogu. Na podlogu istresemo tijesto. Opet ga pobrašnimo. I zarolamo u valjak. Tijesto je fino mekano, lagano. Gledajte da bude ujednačene debljine i širine. Recimo da bi to bilo to. Sada ćemo ga razrezati, prvo na pola. Tako. A onda, znači, svaku
od ovih polovica opet na polovinu i onda na četvrtinu. Svaku od ovih kugli ćemo lagano proći sa uljem. Sa malo ulja premazat ćemo svaku kuglicu i maknuti onda sa radne površine. Prebacit ću na tanjur koji ću posuti dole sa brašnom da se ne zalijepi. Pobrašnit ćemo prvo jedan tanjur, a onda ćemo pobrašniti i podlogu na kojoj ćemo razvaljati naše kuglice tijesta. Uzet ću jednu kuglicu. Valjamo na veličinu tanjura. Prebacit ćemo ovako razvaljeno tijesto na tanjur. I po njemu naribati smrznuti maslac. Pazite da svugdje bude maslaca, on se malo teže riba. I onda uzimamo novu kuglicu tijesta i ponovno razvaljamo. Prebacit ćemo tijesto na ovaj razvaljeni komad. I opet po njemu naribati maslac. Naribat ćemo i zadnji komad maslaca. Sad se već on lagano i topi jer stoji vani cijelo vrijeme. U principu ćete na 8 ovih kuglica potrošiti cijeli jedan maslac ili margarin. Ja sam u ovom slučaju koristila maslac. Zadnja kuglica se ne maže sa maslacem jer je ona gornji sloj i služi kao poklopac. Znači prebacit ću poklopac preko svega. Sad ćemo opet podlogu posuti sa brašnom i prebaciti cijeli ovaj naš dio koji smo razvaljali na podlogu. Evo ga. Sve ću posuti sa brašnom i razvaljati na vrlo tanki komad, znači nekakvih pola centimetra do centimetar. Ako imate malu radnu površinu kao i ja, pomognite sebi sa papirom za pečenje. I sad ćemo znači razvaljati ovo naše u krug. Gledajte da je svugdje iste debljine. Vidite kako je tijesto prošarano iznutra sa maslacem. Znači u područjima gdje je svjetlije se nalazi maslac, a u ovim tamnijim područjima se tijesto stopilo. Probajte napraviti što pravilniji krug, jer će onda i kiflice imati što bolji izgled. Tijesto je spremno za rezanje. Znači narezat ćemo tijesto prvo na polovine, a zatim na četvrtine. Ovako. A nakon toga još svaku ovu na 8 dijelova. Tako. Evo ja režem papir jer ćemo ovo sve peći na papiru za pečenje. Uzet ćemo malo šunke
utisnuti i malo sira. Utisnuti i zarolati. I staviti na papir za pečenje. Kad ih stavljate u posudu u kojoj ćete ih peći, ostavite 1-2 cm razmaka jer se one još u pečenju mogu dići. Ja svaki ovaj još pojedinačni komad lagano utisnem sa prstima da bi dobila veću površinu i da bi croissant bio što širi. Nakon što smo napunili posudu, prekrićemo sa krpom i ostaviti da se podižu još 20 minuta, a nakon toga ćemo ih namazati sa žutanjkom, posuti sa sezamom i staviti u pečenje. Uključit ćemo pečnicu na 220 stupnjeva da se zagrije i kad se zagrije stavit ćemo peći croissane koje ćemo sada premazati sa žumanjcem. Znači odvojili smo žumanjce od bilanjka, malo ću ga sada razmutiti i lagano peći po croissanu. Namazali smo croissane sa jajima i sad ćemo ih posuti sa sezamom. Polako samo stavljate sezam, on će se zbog žumanjka zalijepiti za croissane. Provjerit ću pečnicu i ako se ugrijala, croissani su spremni za pečenje. Navićemo rernu na 20 minuta. Dok se prva tura croissana peče, ja sad pripremam drugu turu za pečenje. Pečnica je ozvonila da su kiflice gotove. Izvući ćemo ih vani i staviti da se malo ohlade. Dok nam je pečnica vruća, stavljamo drugu turu. Evo. Croissani su posluženi i možete biti sigurni da će nestati u trenu. Pogledajte kako su fino ispečeni, a vjerujte mi, miris koji se širi oko njih još je zamamniji. Ako vam se sviđaju naši ukusni croissani, lajkajte nas i šerajte te se pretplatite na YouTube kanal Recepture kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Bye!